Dragi prijatelji, nalazimo se u Ramazanskoj noći u Maljevcu poslije teravije. Ovdje su nam prisutna dva naša brata po vjeri, Albanci. Iz Gline došli, Topuskog. Ovaj dobri gospodin Hajrula Kadrija iz Gradeca kod Gostivara, porijeklom iz Makedonije. Otišao u mirovinu u Švicarskoj. Sada po Hrvatskoj obilazi od mjesta do mjesta džamije i čini hajrate. Jedan od tih hajrata, dobrih dijela, hasenata, jeste u Maljevcu. Zato mu uručujemo ovu vakufnamu, koja je spoj dobra i duhovnosti na dunjaluku za ahiret. I tako da je ova vakufnama na njegovo ime zahvala i njegove hanumi, gospođi i djeci koji su sudjelovali u izgradnji Islamskog centra u Maljevcu. Hajrula Kadrija. Njemu će predsjednik džematskog odbora Osman Bašić uručiti vakufnamu. Bujru. Amin. Falimenderit šom. Falimenderit šom. Zoti Kabul. Amin. Ovo je idealna prilika da pozovemo i druge naše prijatelje da se pridruže i da prate našeg Kadriju i našeg Dauta Islamija, velikog njegovog prijatelja. Evo, iz džamije, iz Maljevca, Čendre Ebotes, centra svijeta, upućujemo srdačne i mahsuz selame. Hvala.